Pozdrav ljudi, pa kako ste mi ljudi? Šta ima ljudi? Šta se radi ljudi? Ja sam jako, jako dobro, hoću da vam pjevam. Gdje su sad sve moje ljubavi? Gdje su moji anđeli? Tko se sad budi pokraj njih? I tako, ne znam, baš se zaboravio sam pjesmu na pamet. Gdje su sad sve moje ljubavi? Možda izgubljene, ali ne prevoljene. To je od Timčića pjesma, odlično. Ili ona pjesma, kako se zove? Kale larga, kale larga. Kale larga moje mladosti, tu sam sveo najljepše dane svoje mladosti. Meni dobra ona pjesma, gdje je moja ljubav stara, da li me ljubi ili me vara, koju ljubi plave oči u ponoći. Malo sam ukrenuo. No. Ili ona pjesma. Ona mi je srce slomila. Ona je kriva što sam pijan i lud. Što je volim uzalud. Uzalud. Kako ide ona pjesma? Ti za ljubav nisi rođena. Pod nesretnom si zvijezdom vođena. Da to ti nije dato, da na ruci nosi zlato, niti bolje god mene. Na, kaj ima pjesma stvarno, mogu bilo. Ili ona, ako smeta tvome ocu, ako kaže kako griješiš, ti mu dušo moja reci, ciganin je, al najljepši. Koja ono još ima pjesma? Dobra, ha. Treba se ljudi moji sjetiti pjesma, ima predobrih, predobrih. A najbolja mi je ona pjesma. Kako se, sad sam počeo, bi sam mislio pjevat. Mislim da sam neki dan slušao tu pjesmu, ne znam. Možda i jesam. Da, ona, aha. Kako se sad zove? Vrati mi se jednog dana, ako ćeš htjeti biti sama. I tak, ne znam, mislim da je tak nešto. Željo moja, svega u životu imam, ali mi fali ljubav tvoja. Željo moja. Meni je ona dobra pjesma. Gdje si... Kada, dobro sam već pjevao, mislim. Ko te ljubi ovih dana, ko se budi s tome jastuku, ne laga ta tama, ne traži drugu djevojku. Mislim da je to pjesma. Neke ptice nikad ne polete. Ta isto lijepa pjesma. Pa onda ima pjesama normalno, koliko god hoćete vi. Pjesama ima, zašto je svima. Ko ide ona pjesma? Nema te, nema te, draga moja, kraj mene. Malo izmišljam, ali moraš li to. Kako je ona pjesma, kako se zove ona pjesma, ljudi moji, podsjetite me. Pa, podsjetit ćete mi u komentarima. Ovo je malo duži video, ne znam hoću li još jedan snimat, ali eto. Za vas sve malo da otpjevam ću ovaj video svima vama. Ali sad ću doručkovati, ali neću sam, da, u stvari da, doručkovat ću, meni 12 sati prošlo, ja ću doručkovati, a digao su 10 i 20, jesi pametan Miro. Pozdrav Jokin kanal, pozdrav puno za tebe Jokice, pozdrav za sve tetu Zlatu Orešković, pozdrav za vas sve Zikice i Zikice, Roberta, thanks, Roberta, thanks, Roberta, my friends, thanks Roberta, thanks Isabel, thanks Loja, thanks Renata, thanks Polijana, thanks Nice Coelho, thanks. Moram se zahvaliti ljudima iz Brazila. Tadam, to je tako. Titan Gamer, thanks.
Pozdravljam naravno sve koji me poznaju, koji me ne poznaju, koji me vole i koji me ne vole. Ja sam isti ko što sam i krenuo snimat. Takav ću ostarit ću sam, ali ne bez nje. Ostarit ćeš ti, ostarit ću ja, ostarit ćemo. Ali bez ljubavi zaplakat ćeš ti, zaplakat ću ja. Dok dana kad nas budu budili. Više pjevam stvarno. Vidite li to danas nešto posebno? Raspjevan miro. Ali nije sviro. Hoću reći pjesmu. Ono pjesmu. Ako smeta tvome ocu. Ako kaže kako griješiš. Ti mu dušo moja reci. Ciganin je. Al najveći, vidimo se nekako, dragi Bog čuvaj, majka Božja, vidimo se ljudi moji stvarno, ajde uživajte, pozdrav.